Dobar dan, moje ime je Hrvoje Jovanović i danas ću vam održati predavanje na temu rješavanja reklamacija i komunikacija s nezadovoljnim kupcima. Cilj ovog seminara je da naučite kako uspješno rješavate reklamacije koje vaši kupci postavljaju pred vas, a sve sa nekakvim ciljem da napravite od svih kupaca koje imate zadovoljne kupce i da imate što manje povrata i samim time što veći profit u vašem poduzeću. Da se predstavim ukratko. Po zanimanju sam diplomirani novinar i karijeru sam počeo kao student u Hrvatskom Telekomu, upravo na odjelu za podršku korisnicima. Kroz tu karijeru od samog početka na nekakvom najnižem nivou susreta s kupcima na telefonskoj slušalici, na pozivnom broju 0800 koji je najvjerojatnije svima poznat, sam stekao vrlo vrijedno iskustvo u komunikaciji sa apsolutno svim profilima kupaca. Naravno, samim nekakvim obrazovanjem kroz svoj fakultet novinarstva, odnosno komunikologije, stekao sam i taj formalni dio obrazovanja koji mi pomaže da i dan danas rješavam osobno reklamacije sa kupcima, od onih najjednostavnijih koje mi čine zadovoljstvo riješiti u 5 minuta do onih najkompliciranijih koji potraju rješavanje i do zadnjeg zakonskog roka koji naša država pred nas stavlja. Operativno trenutno vodim odjele za reklamacije u Kia Motors Adria grupi, koja je uvoznik za Kia vozila na teritoriju Adria regije. Od ustrojstva tog odjela do upravljanja procesnog i koordinacije sa svim ostalim odjelima unutar poduzeća. Samim tim smatram da je izrazito bitno imati nekakvo formalno obrazovanje. Naravno, ne moraju svi završiti komunikologiju, ali evo zbog toga ću vam ja danas podijeliti s vama svoje osobno iskustvo i stvari koje sam ja naučio, a koje mi pomažu u mom svakodnevnom radu. U današnjem seminaru ćemo proći kroz nekoliko tema, a sve će se vrtiti oko toga kako ustrojiti proces, kako ustrojiti odjel za rješavanje reklamacija, koji su ciljevi toga, zašto to radimo, koji su tipovi komunikacije koji vam mogu pomoći da rješavate reklamacije, komunicirate s kupcima i povećavate prodaju, do toga da ćemo proći kakvi sve kupci postoje pred nama. Naravno, orijentirat ćemo se na kupce koji reklamiraju proizvode, koji se na nešto žale i koji nešto prigovaraju. Ovi kupci koji su zadovoljni, s njima je jedan sasvim drugi oblik komunikacije potreban. I proći ćemo naravno i onaj jedan od izrazito bitni dio, zakonski okvir, koji će vama kao trgovcima, prodavateljima, firmama koji se bave s kupcima naravno pomoći da znate sami u kojim okvirima se smijete kretati u tom rješavanju reklamacija. Pa da krenemo općenito nešto reći, što su to odnos s kupcima, što je to teorija o odnosu s kupcima. Customer experience, taj pojam je danas svugdje, znači gdje god se nešto krenete vrtiti oko kupaca, naiđete na pojam customer experience, korisničko iskustvo. Svima su nam puna usta tog korisničkog iskustva, ali što to u stvari znači? Korisničko iskustvo može sadržavati puno elemenata, ali u principu to je percepcija koju kupac ima o vašem brendu, vašoj marki proizvoda ili o samom proizvodu koji vi prodajete. Taj proizvod može biti proizvod, fizički proizvod, neki predmet ili neka usluga, jer usluga je isto proizvod. Znači, kad proizvedete neku uslugu, također kupac o toj usluzi ima nekako svoje mišljenje i nekako iskustvo u stjecanju tog vašeg proizvoda, kupnji, životu s tim proizvodom vašim i tako dalje. Upravljanje percepcijom kupaca o vašem proizvodu ili o vašem brendu je jedna od najvažnijih stvari koju svi brendovi moraju raditi. Sve što doprinosi načinu na koji vaš kupac shvaća vas, doživljava vaš proizvod, utječe na korisničko iskustvo. To se odnosi ne samo na fizički proizvod.
Fizički proizvod naravno mora zadovoljavati nekakve parametre kvalitete, mase koju prodajete, ako prodajete proizvode na količinu i tako dalje, ali i oni svi touch points, znači dodirne točke vas sa kupcem kroz neki taj životni ciklus tog proizvoda ili usluge, sve to definira korisničko iskustvo. Znači od prvog trenutka kad je kupac čuo za vas, do onog trenutka kad je, nadamo se, ponovno došao u vaš dućan ili u vašu radnju, kupiti ponovno taj isti ili neki drugi proizvod. Naravno, u ovim teškim trenucima koji su zahvatili cijeli svijet, htio bi se posebno dotaknuti odnosa s kupcima u doba korone, COVID-19, koji je nepovratno promijenio poslovanje diljem čitavog svijeta i svaki dio bilo koje organizacije na ovom svijetu se mijenja i inovira upravo po tim nekim novim pravilima i kao što se danas često čuje, new normal. New normal, da li je to nešto što ćemo mi stvarno prihvatiti i da li će se to zaživjeti, vidjet ćemo, ali možemo sa sigurnošću reći da više nikad poslovanje neće biti kao što je nekad bilo. Ono čemu svjedočimo sve više i više danas je da se većina tvrtki, ozbiljnih tvrtki, koje će i opstati nakon ove krize, služi osnovnim ljudskim potrebama. Znači, otkrivaju neku istinsku inovaciju i dolazi do promjene i stvaranja nekog nevjerojatnog ljudskog iskustva kupaca koje ti kupci imaju. Tako ćete vidjeti proizvode nekih i usluge nekih firmi koje su prije bile shvaćane kao izrazito birokratske ili izrazito neprilagodljive kupcima. To se sve mijenja, ide se prema tome ljudskom odnosu prema kupcima i kupci to izrazito cijene. Nadamo se da će ova kriza brzo proći i da ćemo mi shvatiti da ipak preživljamo, ljudska rasa će preživjeti sve krize, ali ono što će se dogoditi u poslovanju svih firmi je upravo ta promjena u odnosu načina na koji se odnose prema kupcima. Jer kupci neće zaboraviti onu ljudsku vezu koja je uspostavljena u ovim teškim trenucima i to će, kad ti teški trenuci prođu, nagraditi svojim povjerenjem i samim tim, naravno, vama osigurati da opstanete na tržištu kada oni koji se nisu promijenili i koji nisu uspostavili taj ljudski odnos sa kupcima u teškim trenucima, vi koji jeste to napravili ćete nastaviti poslovati i bit ćete uspješni. Naravno, svi lideri svih kompanija, svi menadžeri razmišljaju danas što to treba još dodatno napraviti i svjedočimo trenucima u kojima se autoindustrija, proizvođači automobila okreću proizvodnji respiratora, svjedočimo trenucima u kojem kompanije koje proizvode odijela, sakoe, košulje, proizvode zaštitne maske, upravo zato što to ljudima u ovom trenutku treba, pa će to ljudi i zapamtiti. Nakon što ova kriza prođe, ja vjerujem, a i većina lidera na području customer experience diljem svijeta, da će nastavak e-kupovine i dalje cvjetat. Svjedočimo u ovom trenutku boomu e-kupovine, pa tako recimo na hrvatskom tržištu imamo samo jedan veliki lanac koji dostavlja svoje proizvode iz supermarketa na sve adrese u Hrvatskoj. Naravno, većinom u Zagrebu se to događa, dok ostali shopping lanci, supermarketi zaostaju za tim. I ono što je nekad bio luksuz, dostava iz dućana, danas postaje normalno. I danas postaje potrebno. Ali to nije samo, ne odnosi se to samo na špeceraj i mrkvu i krompir, to će se odnositi na sve u budućnosti. Tako da milenijalci koji su sve skloniji kupovati stvarima preko interneta, dolaze na svoje, jer primjećujem da i starije generacije počinju se služiti upravo sa e-kupovinom. Zanimljiv primjer, jedan moj poznanik kaže da njegova supruga kupuje cipele preko interneta na način da naruči više pari cipela i izabere one koje se sviđaju i koje su joj po mjeri.
one druge koje ne pašu vrati nazad. Taj prodavač će zadržati povjerenje tog kupca i kad prođe ovo sve, budući da ima dobru politiku da omogući svojim kupcima povrat proizvoda, iako ne bi trebao zakonski, kupci imaju tendenciju vjerovati tom prodavaču jer je to sve teklo glatko, nije bilo zastoja, stoga će taj prodavač nastaviti sa svojim poslovanjem nakon ovoga svega što nam se događa. Kad razmišljamo o e-trgovini, proćemo u ovom današnjem seminaru i neka pravila koja se tiču povrata proizvoda i reklamacije na online kupovinu, koja je pomalo drukčija nego fizička kupovina u samim prostorijama trgovca. Ali htio bih se dotaknuti i te digitalne transformacije koja se događa u čitavom društvu. Ova kriza je sad definirala neka nova pravila igre i ono što su određeni trgovci, lanci, prodavači prije ulagali u sam taj proces digitalne transformacije, sad im se višestruko isplaćuje dok neki hvataju korake za njima, pa mogu se dotaknuti naše države u kojoj do prije ove krize ništa nije bilo moguće online napraviti, sve smo morali čekati nekakve pečate i ići po nekakvim uredima. Sad odjednom, preko noći, sve potvrde, sva rješenja, sve iz matičnog ureda možete dobiti online, ne morate nigdje ići. Znači, zanimljiva digitalna transformacija i digitalizacija. Ja bih se sad htio s vama kratko proći kroz osnove reklamacije i prigovora. Što su reklamacije i prigovori? Reklamacija kao pojam je od latinskog reklamatio, nekakvo zahtijevanje ili potraživanje. Danas u praksi to ima dvostruko značenje. To je znači nekakva žalba, pritužba ili prigovor ili zahtjev za nadoknadu nekakve štete. U suštini iza riječi reklamacija stoji nekakvo nezadovoljstvo kupca, korisnika sa prodanim proizvodom ili pruženom uslugom. To je vrlo jednostavno za razumjeti na način vi ste svi kupci i potrošači usluga i u jednom trenutku vjerujem da je bilo tko od vas imao nekakvo nezadovoljstvo s onim što je kupio ili dao svoje novce za neki proizvod. Znači, teško je za povjerovati da neko nije se susreo sa bilo kakvim nezadovoljstvom i potrebom da reklamira to. Sad druga je stvar da li ste to stvarno i učinili. Na što se najviše kupci žale? Kupci se mogu žaliti na materijalne nedostatke proizvoda, znači nekakve kvarove ili nešto ne valja sa proizvodom. Teško se možete žaliti na materijalni nedostatak usluge. Na uslugu se možete žaliti tipa greška na računu. Obično se to u području prodavanja usluga se događaju greške na računu ili proizvod ne ispunjava očekivanja. Znači, internet vam ne radi, a platili ste račun. Ili niste dobili struju kad ste očekivali, a platili ste račun. Krive informacije o proizvodu. Trgovac vam je rekao da će taj proizvod nešto raditi za vas, a taj proizvod ne radi to za vas ili ipak nije to jednostavno na jedan klik kako vam je trgovac rekao. I naravno osoblje, uslužnost osoblja, vas, vaših djelatnika, vaših kolega prema tom kupcu. Kupac je došao u restoran, hrana je fantastična, vino je predobro, ali konobar jednostavno ne ispunjava njegova očekivanja. Ili je ljut, ili mu žena nešto nije danas oprala košulju ili nešto. Konobar nije na nivou. Prodajete vino od 100 eura bocu, a konobar, nažalost, taj dan nije trebao doći na posao. Na to se kupci žale. Imaju potpuno pravo. Kupac je uvijek u pravu.